Nakon dvije godine stanke, zbog svima poznatih razloga, ponovno ove godine, ali nešto malo kasnije nego uobičajeno, održala se svečana večernjakova domovnica u drugom najbogatijem njemačkom gradu, Bad Homburgu. Pa večernjakova domovnica je na neki način bio pokušaj Večernjeg lista da ti odnosi između iseljene i domovinske Hrvatske se negdje ne pogube, da na jedno mjesto okupimo one koji su otišli živjeti u neke druge zemlje i nas iz Hrvatske. I moram priznati da prije jednom desetak, 11, 12 godina veći dio ljudi ovdje je govorilo hrvatski, vrlo malo njih njemački. Zadnjih nekoliko godina, to sam baš nekoliko puta izjavio, se više mladih ljudi koji su ovdje s nama perfektno govore njemački i ostvarili su se potpuno u Njemačkoj ili možda Švicarskoj, Francuskoj i na neki način drago mi je da su ostali dalje povezani sa Hrvatskom, sa domovinom, a s druge strane su izgradili uspješne velike karijere. Kako kaže Klarić, domovnica je nastala kao želja da svi oni koji su uspjeli izvan Hrvatske budu prepoznati i predstavljeni ne samo onima koji su također pošli van granica Hrvatske, već i onima koji žive u Hrvatskoj. Ono što mi pokušavamo na neki način istaknuti, to je znanost, to je showbiz, to je kultura, to je sport i kroz neke te kategorije u biti svake godine žiri koje čine kolege koje rade u Večernjem listu u Njemačkoj pokušavaju prepoznati što je to iskočilo te godine na neki način među Hrvatima koji žive izvan Hrvatske. Sukladno tome se malo i prilagode kategorije. A petak večer obilježili su sportaši, glumci, voditelji, plesači i svi oni Hrvati koji su se 2021. godine u nečemu dokazali. No osim dodjela nagrada ove godine na Večernjakovoj domovnici, obilježeno je i 20-godišnje prijateljstvo dvaju bratskih gradova, Dubrovnika i Bad Homburga. A odnosi su započeli još u vrijeme Domovinskog rata, kad je gospođa Olga Štos nesebično sa zajednicom Bad Homburga pomagala obnovi Dubrovnika i okolice. Da bi 2002. godine službeno potpisano to prijateljstvo, mislim da je na neki način s dubrovačke strane u sve te gradonačelnike i sve, na neki način gospar Niko Pavlović, čovjek koji je najzaslužniji, jer u ostalom on je i dobio, možemo reći, jedini koji nije Nijemac, nagradu grada Bad Homburga za životno djelo. A s druge strane, gospođa Olga Štos je nagrađena od strane gradskog vijeća isto nagradom za životno djelo. Oh, it's a very big honor for my town. We appreciate because, you know, we have very close friendship to Dubrovnik. It's our most important sister city partnership. So we are quite happy to celebrate this tonight together with Domovnica here in Bad Homburg. Na pozornici u kongresnoj dvorani Kurhaus zabalao je naš folklorni ansambl Linđo. Čast prijateljstvu koje traje i koji će trajati, uručeni su i prigodni pokloni. Mi smo naravno gradonačelniku Bad Homburga poklonili statut grada Dubrovnika na engleskom jeziku, s obzirom da se ponosimo na našu tradiciju. Oni su nam poklonili njihov originalni suvenir, znači vrč u kojem se drži vino, ali su za tu prigodu napravili posebnu ediciju sa grbom Bad Homburga i Dubrovnika za jedno trajno sjećanje. I naravno, večeras smo na domovnici iskoristili priliku regalati jednu krasnu sliku korporele, tako da na neki način on je rekao da će to biti u njegovom uredu iz razloga što zaista ta cijela ekipa iz Bad Homburga jako voli Dubrovnik. Na ovom svečanom događaju sreli smo i mnoge poznate Hrvate koji su se proslavili u pjevačkim vodama. Da, to su prekrasne obljetnice i tim više nam je srce puno da smo dio te priče večeras i da dijelimo tu radost i tu jednu lijepu priču. I hvala dragome Bogu da je baš ta 20. početak nečega novog. Dva divna grada, dva bisera, Dubrovnik je, ne treba ništa o Dubrovniku govoriti, a Bad Homburg, ko nije bio, mora doći vidjeti, ovo je mali, mali biser, predivan grad. O, zapjevat ćemo puno dobrih i lijepih stvari, pogotovo, ja se nadam i nakon ovoga oficijalnog dijela, tu su moji prijatelji iz Fal Inđo, s kojima sam jako, jako dobar, jer ja sam veliki prijatelj grada Dubrovnika, znam da je Bad Homburg grad prijatelj dugo godina sa gradom.
Tako da ne sumnjam da će ovo biti jedna večer u kojoj ćemo se lijepo zabaviti, opustiti i ljudima priuštiti nekakav ugođaj koji oni zaslužuju. I takva je večer i bila. Susrelo se puno ljudi, uspješnih Hrvata iz Hrvatske, Njemačke, ali i iz drugih dijelova svijeta. Što reći osim, vidimo se dogodine.